Nakon pekinških olimpijskih igara, Kina sve više ulaže u sport i međunarodnu sportsku suradnju. Jedan od saveza koji je prepoznao i visoko ocijenio kineski sport, a time i njegovu ekspanziju, je Zagrebački športski savez, koji je od 10. do 4. svibnja ugostio delegaciju Pekinškog ureda za sport na čelu sa Sun Guhom. Sun Guho, inače dopredsjednik ureda za sport grada Pekinga, tajnica istog ureda Li Ying, zamjenik predsjednika visoke sportske škole Li Rui i član uprave visoke sportske škole Tang Bin, 4 dana obilazili su zagrebačke športske objekte te skupljali informacije o mogućim područjima i vidovima suradnje koje će pomoći u razvoju i unapređenju sporta kako u Pekingu, tako i u Zagrebu. Zagrebački športski savez je iskoristio prigodu da su naši prijatelji iz Pekinga ovdje kod gradonačelnika da potpišu protokol o suradnji sa njihovim športskim savezom Pekinga. To je velika priča da jedan veliki Peking koji broji 15 milijuna ljudi, a zemlja 1.300.000.000 ljudi, Peking sa 15 milijuna potpiše sporazum o sportskoj suradnji sa našim Zagrebačkim športskim savezom. Vjerujte mi, za 50 godina Kina će biti glavna svjetska sila, a treba gledati u budućnost. Suradnja između dva saveza, odnosno ureda, odnosi se na razmjenu sportaša, trenera, stručnjaka iz djelatnosti istraživanja i razvoja sporta i drugog osoblja iz područja sporta i sportske medicine, na pripreme sportaša i klubova, te na organizaciju stručnih kampova i seminara. Razdoblje suradnje dogovoreno je na 3 godine, a suradnja će se zasnivati u razmjeni sportaša mlađeg uzrasta, juniora i mlađih seniora, u formi selekcija perspektivnih sportaša grada Zagreba i sportaša grada Pekinga. Savez u ovom pogledu sigurno ima svojih aduta, koje je delegacija iz Kine s oduševljenjem prihvatila kao moguća područja suradnje od sportske ambulante, kineziološkog fakulteta, uspješnih momčarskih sportova, košarke, rukometa, odbojke i nogometa. Veliko oduševljenje vladalo je prilikom obilaska Jaruna i veslačke staze, zanima ih naše hrvanje, a prekrasno je bilo u Hrvatskom Sokolu, gdje su naši mladi gimnastičari i gimnastičarke pripremili sportski doček na samo sebi svojstven način. Odradili smo sve što smo trebali. U startu je teško definirati kompletnu suradnju, no moguća je na više razina koje smo već spomenuli. A što ćemo definirati kada delegacija Zagrebačkog športskog saveza dođe kod nas u Peking? Stručna služba Zagrebačkog športskog saveza pripremila je elaborate za svaku aktivnost i svaki sport pojedinačno, u kojem predlažu ključne točke suradnje od termina i mjesta aktivnosti, broja sportaša, stručnjaka i drugog osoblja koje je obuhvaćeno projektom do svrhe suradnje i očekivanih rezultata. Pa potpisali smo jedan sporazum koji smo kroz ova 4 dana dogovorili, koji u sebi sadrži čitav niz točaka u kojima bi trebali zajednički sarađivati između Pekinga i Zagreba. Radi se barem sad u ovoj prvoj fazi o 6 sportova za koje imaju i oni i mi interesa. Jasno da ćemo voditi brigu ne samo o sportovima, klubovima, nego ćemo istovremeno o razmjeni sportaša, dolascima klubova na pripreme ili ovdje ili u Peking. No, njih vrlo interesira rukomet, bar u ovoj fazi hrvanje. Isto tako smo razgovarali o razmjeni stručnih ljudi, stručnih kadrova, održavanju zajedničkih seminara. Mislim da je to jako dobro, jer Peking je ipak grad od 21 milijun stanovnika sa vrlo jakom sportskom strukturom. U ostalom i olimpijada je bila tamo i mislim da možemo naći izvanredne mogućnosti zajedničke suradnje.